James Allen, 23. lipnja. U dobro vođenom kućanstvu dijete najprije uče poslušnosti i pristojnom ponašanju u svakoj okolnosti. Čak mu ni ne kažu zašto se mora tako ponašati. Samo mu zapovijede i tek kad se dijete nauči ispravno i prilično vladati, kažu mu zašto to radi. Nijedan otac ne pokušava poučiti svoje dijete etičkim principima, a da nije prethodno od njega zahtijevao izvršavanje njegovih dužnosti i poštivanje društvenih pravila. Vrlinu spoznajemo jedino praksom, a usavršavajući prakticiranje vrline stižemo do spoznaje istine. Potpuno stjecanje i prakticiranje vrline znači potpunu spoznaju istine. Ne obeshrabren neuspjehom i osnažen teškoćama. Nauči lekcije vrline i izgradit ćeš se u snazi znanja te uništiti neznanje i životna zla.